Aleksandra Nikolić i dalje je u žiži interesovanja zbog svoje veze i veritbe sa Filipom Carim, a svako malo se šuška da njih dvoje zapravo nisu u dobrim odnosima i da se često svađaju te raskidaju. Fanovi izgaraju od želje da saznaju da li su njih dvoje zaista raskinuli ili nisu, a čini se da je Aleks odlučila da konačno stavi tačku na sva nagađanja. Ona je na svoj storiji objavila storij svog dragog. Filipa koji ju je snimao kako zajedno jedu u njegovom porodičnom domu u Crikvenici. Ako je suditi po Instagramu, do svađe a kamoli raskida nije došlo, pa verni obožavaoci njihove ljubavi mogu konačno da odahnu. Očigledno prepiske sa Natašom Moskvom nisu puno uticale na Aleksandru, dok je ona odlučila da ostane u Crikvenici sa njim a ostaje da vidimo šta će se dešavati kada se leto završi. Da li će on ući u elitu ili ona, ostaje da vidimo.